50 konja natjecalo se na drugi put po redu održanoj štraparijadi u Okučanima, regionalnom natjecanju konja u paru. Odno osnovno što je danas u Okučanima imamo drugu štraparijadu, to je nešto sada što bi trebala biti tradicija. Tradicija je nešto da se ljudi bave onim starim zanatima koji su radili možda prije 10, 15 ili 20 godina. Rad u šumi sa konjima bio osnovna stvar kako se mogli izvlačiti truci sa nekih područja gdje je mogla doći mehanizacija i tako to što smo imali, i ovo je vid svega toga. Ali to je sada više i očuvanje ne samo tradicije tiče konja, nego to je i poticaj da i dalje imamo na ovim našim ruralnim područjima, počev od konjskih zaprega pod konja lipicanera, pa možemo slobodno reći ovih konja koji su sposobni za vuču. Naravno da i to korištenje životinja mora biti u skladu sa zakonima, da to mora biti na jednoj razini koja je primjerena za radne konje u današnjim uvjetima. Naravno da se tu treba očuvati i životinja i čovjek, ali ova manifestacija pokazuje jedan sklad u radu čovjeka i životinje i sigurno da potiče i uzgoj hladnokrvnih životinja. Natjecanje je u suradnji s Brodsko-posavskom županijom i općinom Okučani organizirala obitelj Serdar, poznata po uzgajanju konja galopera. Ja inače imam konje galopere, engleske ponokrvnjake. Jedini sa prostora bivše Jugoslavije sam donio derbi iz Budimpešte, iz Mađarske, ovdje u Hrvatsku prošle godine sa svojim grlomerionom. To je nešto što nikad niko nije uspio s prostora bivše nam države da donese iz Budimpešte derbi. Meni se dao Bog tako posrećno i među 700 konja mi smo ga donijeli ovdje u Hrvatsko malo mjesto Okučani. Natjecanje se održalo u tri kategorije. U lakoj kategoriji par konja teških do 1100 kg, u srednjoj do 1300 i u teškoj kategoriji preko 1300 kg. Trupci su se povlačili na stazi dugoj 100 metara. Štraparijada je nešto natjecanje trupaca, znači natjecanje konja u trupcima. Trebaju za 100 metara da izvuku 5 minuta, 100 metara trupac. Sve imaju tri kategorije, laka, teška, srednja. E onda po kilama ide koji od 1100 do 1300 i preko. U konjskim kilama. A trupci su negdje od tonu, tipo do 2600, 2400, tako. Sirovi su trupci, bukovi. Ja mislim da će biti vrlo teško voziti, međutim ljudi kažu da neće, a ja mislim da će biti vrlo teško, zato što je to bukva sirova, dosta sirova i mislim da će biti teško. Ali vidjet ćemo, nek pobjedi najbolji. Najbolji u svakoj kategoriji osvojili su vrijedne nagrade, a manifestacije poput ove istaknuto je potiču konjogojstvo, tradiciju i druženje.